Dogodi se nešto što se dogodi kad potpuno prestaneš reagirati na zadirkivanje, a što većina ljudi nikad neće razumjeti. Nije samo stvar u tome da postaneš smireniji. Nije samo stvar u tome da štedite energiju. To je nešto puno dublje i uznemirujuće što se događa u umu osobe koja te provocira. Tko god te provocira, treba tvoju reakciju da potvrdi da ima moć nad tobom. Moraš vidjeti da gubiš kontrolu da bi se osjećao važnim. Treba mu njegova agitacija da opravda vlastito postojanje. A kad ta reakcija potpuno nestane, nešto u toj osobi počinje se raspadati na tih i razarajući način. Danas ćete točno saznati što se događa u glavama onih koji vas pokušavaju isprovocirati kad više ne odgovarate. Shvatit ćeš zašto je tvoj izostanak reakcije za njih destruktivniji nego bilo kakav izravan sukob. I to će zauvijek promijeniti način na koji gledaš na te situacije. Potpuno će promijeniti vaš odnos s konfliktima i provokacijama. Ali postoji detalj koji vam nitko ne otkriva. Istina je da dobro znaš kako je to kad te netko zadirkuje. Ta toplina koja se odmah diže u prsima. Napetost koja preuzima mišiće. Hitna želja da se uzvrati istom mjerom. Ljutnja koja nekontrolirano raste kad te netko namjerno testira. Kad netko prijeđe granicu za koju znaš da je ne bi trebao. I reagiraš jer se osjeća prirodno, jer je pravedno, jer svako vlakno tvog bića vrišti da to ne možeš pustiti. Razumljivo je da si se umorio od gutanja uvreda. Ima smisla da si došao do točke gdje svaki novi tiz djeluje kao kap koja će preliti čašu. Svatko ima svoju točku pucanja, a tko te provocira zna točno to. Proučavaju svoje okidače kao što znanstvenik proučava kemijsku reakciju. Oni bolje poznaju tvoje slabosti nego što misliš. Traže upravo onu emocionalnu granicu gdje gubiš kontrolu. Metodično te guraju dok ne eksplodiraš, jer je eksplozija upravo ono što žele vidjeti. To je potvrda da su te uspjeli duboko pogoditi. Da imaju apsolutnu kontrolu nad svojim emocijama. I svaki put kad reagiraš ljutnjom, frustracijom, očajem, predaješ im tu kontrolu kao otrovan dar. Potvrđujete da oni imaju moć odlučiti kada ćete izgubiti mir, kada ćete napustiti svoj centar, kada ćete postati netko tko ne želite biti. To stvara ovisnički i destruktivni krug. Oni izazivaju, vi reagirate, osjećaju se moćno i važno. I ciklus počinje iznova sljedeći dan, sljedeća prilika, sljedeća situacija u kojoj mogu testirati svoje granice. Ali zašto im to toliko treba? Zašto netko ulaže vrijeme i energiju da te naljuti? Ako ste ovu dinamiku osjetili iz prve ruke, sigurno niste sami. Nevidljivi obrazac iza onih koji stalno moraju zadirkivati druge da bi se osjećali relevantnima uvijek je isti, bez iznimke. Ti ljudi žive u dubokoj i stalnoj emocionalnoj praznini. Svaki dan se bude s preplavljujućim osjećajem beznačajnosti koji ne mogu sami ispuniti. Ne mogu stvoriti istinsku unutarnju vrijednost, čvrsto samopouzdanje, autentičan osjećaj važnosti. Pa očajnički trebaju krasti energiju od drugih da bi se osjećali barem malo živima. Zadirkivanje im je očajnički mehanizam emocionalnog preživljavanja. To je jedini način koji su pronašli da potvrde da postoje, da zaista ostavljaju utjecaj, da su nekome važni. Kad vas zadirkuju i vi reagirate emocionalnim intenzitetom, dobivaju koncentriranu i fokusiranu pažnju, osjećaju da su zaista važni, da imaju moć nad drugima, da postoje na smislen način u nečijem svijetu. Njihova ljutnja doslovno je gorivo njihove prazne samopouzdanja. Njihova frustracija je upravo ono što hrani njihov gladni ego. Njihov gubitak kontrole potvrđuje njihovu jadnu relevantnost. Bez te intenzivne emocionalne reakcije s vaše strane, oni su potpuno siročad vlastite važnosti. Suočavaju se s egzistencijalnom prazninom koju očajnički pokušavaju sakriti od samih sebe. Zato obsesivno inzistiraju. Zato postupno pojačavaju intenzitet zadirkivanja kad ne reagiraš točno onako kako očekuju.
Zato testiraju različite kutove napada, različite emocionalne okidače, različite načine da te dovedu tamo gdje najviše boli. Doslovno su očajni za tvojom emocionalnom energijom. Oni ovise o tome kao što ovisnik ovisi o sljedećoj dozi. A kad duboko shvatiš tu nezdravu dinamiku, kad jasno vidiš psihološki mehanizam iza stalnog zadirkivanja, sve se radikalno mijenja iz tvoje perspektive. Shvaćaš da nije stvar u tebi. Nikad nije bilo o tebi. Radi se o očajnoj i jadnoj potrebi koju imaju da se osjećaju moćnima kroz gubitak kontrole. Radi se o potpuno nezdravoj emocionalnoj ovisnosti koju su razvili o svojoj eksplozivnoj reakciji. Većina ljudi radi upravo suprotno od onoga što bi trebala. I upravo zato ostaje vječno zarobljena u ovoj dječjoj i destruktivnoj emocionalnoj igri. Tihi zaokret događa se upravo kad shvatite da nereagiranje nije znak slabosti, kukavičluka ili pasivnosti. To je najjasniji i najmoćniji dokaz da nikome ne morate ništa dokazivati. Kad potpuno prestaneš reagirati na zadirkivanje, ne bježiš od borbe, niti izbjegavaš sukob iz straha. Svjesno odbijate hraniti tuđu duboku emocionalnu prazninu svojom dragocjenom životnom energijom. To je duboko zrela i mudra odluka. Svjesna i namjerna odluka da se ne sudjeluju u dječjim i destruktivnim emocionalnim igrama. Tišina u ovom trenutku nije kukavička pasivnost, niti odustajanje. To je apsolutna i suverena kontrola nad vlastitim emocionalnim reakcijama. To si ti koji kažeš, bez da izgovoriš jednu riječ, da je mišljenje te osobe o tebi potpuno nevažno za tvoj unutarnji mir i dobrobit. Da nema ni najmanju moć definirati tvoje unutarnje stanje, tvoje samopouzdanje, tvoju percepciju sebe, tvoju vrijednost kao osobe. A to je, za nekoga tko se u potpunosti oslanja na svoju nasilnu emocionalnu reakciju da bi se osjećao važnim i moćnim, apsolutno razarajuće i razarajuće. To je kao da trenutno prekidate kisik vatre kojoj je potrebno baš to gorivo da bi nastavila postojati s intenzitetom. Vatra jednostavno ne može održati svoju razornu silu bez potrebnog kisika, a njihova intenzivna emocionalna reakcija upravo je gorivo koje održava nezdravu i očajničku potrebu da te sustavno provociraju. Kad to gorivo potpuno nestane, kad prestanete hraniti toksični sustav, u njihovom uznemirenom umu počinje se događati nešto vrlo specifično i transformativno. Reci mi nešto, koliko si puta hranio ovaj destruktivni sustav, a da nisi ni svjesno shvatio što radiš? Kada namjerno odlučite ne reagirati na provokaciju, nešto vrlo specifično, snažno i transformativno prvo se događa u vašem umu. Promatraš automatski impuls koji dolazi kao snažan emocionalni val. Osjeti provokaciju koja te pokušava izvući iz tvog središta mira i ravnoteže. Ali umjesto da automatski i nesvjesno slijedite taj impuls, kao što ste činili prije nego što ste razvili tu svjesnost, svjesno stvarate sveti mentalni prostor između vanjskog podražaja i svoje unutarnje reakcije. U ovom dragocjenom prostoru svjesnog izbora, svjesno odlučujete ne sudjelovati u destruktivnoj emocionalnoj igri koja se predlaže. Duboko dišeš, povezuješ se sa svojim unutarnjim centrom moći. Promatrate vlastite intenzivne unutarnje osjećaje bez da vas preplave, bez da vas emocionalna oluja odnese. Osjećaš kako ti provokacija postupno gubi snagu u sebi, poput divovskog vala koji se razbija na plaži i povlači u more. To je kao gledati razornu oluju kako prolazi kroz prozor, a da je ne odnese jaka kiša. Vaša unutarnja energija mijenja se temeljno i duboko čak i prije nego što se promijene vaše riječi ili izrazi lica. Postaješ netko tko se iznutra jednostavno ne može lako pokrenuti kaotičnim vanjskim silama. Netko tko nikada ne prepušta kontrolu nad svojim emocijama, nikome tko izgleda kao da testira svoje psihološke granice. Razvijaš postojan, čvrst i potpuno nepokolebljiv izgled. A ta duboka i snažna unutarnja promjena odmah se osjeti
od strane onih koji vas provociraju, mnogo prije nego što se išta izgovori ili ne izgovori. Instinktivno osjećaju da su potpuno izgubili moć da utječu na vas, koji su izgubili potpunu emocionalnu kontrolu koju su imali nad tobom. I to ih dezorijentira na dubok, potpun i uznemirujući način. To je kao da pokušavate probiti čvrsti zid betona. Zid ne reagira emocionalno, ne pomiče se ni milimetar, ne reagira uznemirenošću ili očajem, a gurač postaje sve iscrpljeniji, frustriraniji i očajniji u potpuno beskorisnom procesu. Shvaćaš da imaš posla s nečim puno jačim i otpornijim nego što si zamišljao. Ovo je samo površina radikalne transformacije koja se događa. Ono što dolazi sada mnogo je gušće, dublje i otkriva više o ljudskoj prirodi. Ono što se počinje događati izvana, u jasno vidljivom ponašanju osobe koja vas provocira, nešto je apsolutno fascinantno i duboko otkrivajuće o ljudskoj psihologiji. Vidljivo je izgubljena, zbunjena i dezorijentirana. Očajnički pojačava intenzitet zadirkivanja, nadajući se da ćeš napokon reagirati onako kako joj treba da se osjeća živim. Isprobaj druge, agresivnije pristupe, druge emocionalne okidače koji su u prošlosti savršeno funkcionirali. Postaje duboko i potpuno zbunjujuće, jer je obrazac koji je uvijek funkcionirao s kirurškom preciznošću potpuno prestao funkcionirati. Kao da je odjednom izgubila detaljnu emocionalnu kartu kojom te je majstorski manipulirala i kontrolirala. Jednostavno više ne zna kako te može utjecati, kako te izbaciti iz glave, kako te natjerati da izgubiš kontrolu koju joj je toliko potrebna. I to je ostavlja u stanju rastuće i očajne unutarnje panike. Jer ako te više ne može uspješno provocirati, ako više ne može izazvati intenzivnu emocionalnu reakciju koja izravno hrani njezin gladni ego, potpuno gubi glavni izvor emocionalne energije koji je dolazio od tebe. Prisiljena je nositi se sa svojom strašnom egzistencijalnom prazninom, a da te ne može koristiti kao zgodnu i učinkovitu distrakciju. I upravo tamo počinje njezin pravi unutarnji kolaps na nepovratan i razoran način. Bez njegove eksplozivne emocionalne reakcije koja bi potvrdila njezinu važnost, bez njegove očajničke želje da potvrdi njezinu zamišljenu moć, suočava se licem u lice sa svojom stvarnom i dubokom beznačajnošću. S vlastitom jadnom i potpuno nezdravom potrebom za stalnom pažnjom. S onom egzistencijalnom prazninom koju je očajnički pokušavala sakriti od sebe stalnim i sustavnim zadirkivanjem. A ova brutalna i iskrena konfrontacija s vlastitom emocionalnom krhkošću boli je beskrajno više nego bilo koja njezina agresivna reakcija. Jer tvoja nereakcija brutalno i nemilosrdno otkriva njezinu emocionalnu krhkost, a da ti ne izustiš ni riječ, bez da moraš svjesno pokušavati povrijediti je. Njezina tišina postaje neumoljivo, iskreno ogledalo koje joj odražava njezinu pravu malenkost. A to je emocionalna bol s kojom jednostavno nije bila spremna suočiti se sama. Ono što si uvijek mislio da je tvoja slabost, da ne reagiraš nasilno, zapravo to mu je oduvijek bila najveća destruktivna moć protiv nje. Stoička filozofija razumjela je ovu složenu psihološku dinamiku prije više od 2000 godina. Veliki stoički mislioci oduvijek su znali da prava moć leži isključivo u sposobnosti da te ne pokreću vanjske sile koje ne možeš kontrolirati ni na koji način. Marko Aurelije, rimski car i filozof, u svojim najintimnijim osobnim razmišljanjima neprestano je pisao o tome kako imate apsolutnu i suverenu moć nad svojim umom i emocionalnim reakcijama, ali nemate moć nad vanjskim događajima ili nepredvidivim ponašanjem drugih ljudi. Kada vas netko namjerno provocira s zlom namjerom, a vi svjesno odlučite ne reagirati automatski,
Vi koristite ovu milenijalsku stoičku moć u njezinom najčišćem, najelegantnijem i najrazornijem obliku. Konkretno pokazujete da vaš unutarnji mir ne ovisi o nepredvidivom, djetinjastom i destruktivnom ponašanju drugih ljudi. Da ste zaista suvereni i nepokolebljivi gospodar vlastitih emocija i reakcija. A ovaj tihi prikaz apsolutne samokontrole beskrajno je snažniji od bilo kakvog izravnog sukoba ili agresivnog odgovora. Jer pokazuje da si potpuno nadmašio dječju potrebu da nešto dokazuješ nekome tko ne zaslužuje tvoju energiju. Da ti ne treba površna vanjska potvrda onih koji te testiraju da bi točno znao tko si i koja je tvoja prava vrijednost kao osobe. To je temeljna razlika između automatskog impulsa i svjesnog, promišljenog izbora. Između toga da te kontroliraju kaotične vanjske okolnosti i da budeš apsolutni kontrolor vlastitih unutarnjih reakcija. Između vječnog života u destruktivnoj emocionalnoj reaktivnosti i života u zrelom i potpuno nepokolebljivom dostojanstvu. Svjesna i namjerna šutnja najrazornije je i najučinkovitije oružje koje postoji protiv onih kojima je očajnički potrebna njihova agitacija da se osjećaju barem minimalno relevantno i važno. Tijekom sljedećih 7 dana svjesno odaberite određenu situaciju u kojoj biste inače automatski i impulzivno reagirali na provokaciju i namjerno uopće ne reagiraj. Promatrajte s punom pažnjom što se događa s vama iznutra tijekom ovog procesa transformacije. Također s znanstvenom znatiželjom promatrajte što se događa osobi koja vas provocira kad konačno shvati da je potpuno izgubila kontrolu nad svojim emocijama. Onda se vrati ovdje i reci mi točno što se promijenilo u vašoj dinamici. Prijavite se za nastavak ovog dubokog putovanja samokontrole, osobne transformacije i emocionalne slobode. Ali moram vas upozoriti na nešto važno što malo tko razumije o ovom procesu. Transformacija koja se događa kad prestaneš reagirati nije ni trenutna ni linearna. Isprva će postojati unutarnji otpor. Tvoj naviknut na reaktivni obrazac, pokušat će te uvjeriti da si kukavica, da to puštaš nekažnjeno, da se moraš braniti. To je glas ranjenog ega koji pokušava zadržati kontrolu nad situacijom. Činit će se lakšim vratiti se starom obrascu reagiranja s intenzitetom nego održavati ovaj novi stav tihe dostojanstvenosti. A osoba koja vas zadirkuje također će u početku pojačati pritisak. Shvatit će da se igra promijenila i očajnički će pokušati povratiti kontrolu koju je imala nad svojim emocijama. Koristit će izravnije, osobnije i intimnije provokacije. Pokušat će dotaknuti rane za koje zna da bole. Regrutirat će druge ljude u igru, pokušavajući stvoriti kolektivni pritisak da te vrati u reaktivni obrazac. To je kao ovisnik koji više ne može dobiti svoju uobičajenu dozu i postaje sve očajniji. Ali upravo u ovom trenutku maksimalnog tlaka otkriva se njegova prava snaga. Kada možete zadržati svjesnu tišinu čak i pod intenzivnim pritiskom, kada vas ne uzdrmaju ni najsloženije provokacije, pokazujete razinu emocionalne zrelosti koju rijetki mogu postići. Postaješ netko zaista nepokolebljiv. I tu se događa čarolija. Osoba koja vas zadirkuje počinje shvaćati na dubokoj, nesvjesnoj razini da ste se temeljno promijenili. Da više nema pristup svom emocionalnom sustavu, da si postao netko tko se jednostavno ne može manipulirati ili kontrolirati provokacijama. I ta spoznaja je prisiljava da preispita cijelu dinamiku odnosa između vas. Neki će pokušati potpuno promijeniti svoju strategiju, prelazeći s agresije na suptilnije pokušaje emocionalne manipulacije. Drugi će jednostavno odustati i tražiti lakše mete, ljude koji i dalje predvidljivo reagiraju na provokacije. Ali neki, najzanimljiviji, počet ćete poštovati na način na koji se to nikad prije nije dogodilo. Jer duboko u sebi svaka osoba koja treba provocirati druge traži nekoga tko je dovoljno snažan,
da ga ne uzdrma. Nekoga tko ima unutarnju snagu koju bi ona željela imati. Svjesna tišina pred provokacijama nije samo tehnika emocionalne samoobrane. To je tiha izjava tvoje unutarnje vrijednosti. To si ti koji bez riječi govoriš da je tvoj mir vrijedan više od bilo kojeg argumenta. Da je tvoja energija previše dragocjena da bi se trošila na dječje igre. Da imaš puno važnijih stvari za raditi nego hraniti tuđe gladne ego. A kad održavate taj stav tijekom vremena, nešto duboko počinje se mijenjati ne samo u načinu na koji vas drugi vide, već i u načinu na koji vi vidite sebe. Razvijate čvrsto, nepokolebljivo povjerenje, prisutnost koja se nikome ne mora dokazivati, dostojanstvo koje ne ovisi o vanjskom odobrenju. To je istinsko oslobođenje koje stoicizam nudi. Nije stvar u tome da postaneš hladan ili neosjetljiv. Radi se o tome da postanete selektivni s emocionalnom energijom. Radi se o razumijevanju da ne svaka provokacija zaslužuje odgovor. Da ne zaslužuje svako mišljenje tvoju pažnju. Da ne zaslužuje svaka osoba pristup svom unutarnjem stanju. A kad savladate ovu umjetnost svjesne tišine, shvatite da imate puno više energije za ulaganje u stvari koje su zaista važne. U odnosima koji te njeguju, u projektima koji te ostvaruju, u ljudima koji zaista zaslužuju tvoju energiju i pažnju. Jer na kraju dana život je prekratak da bi se gubio reagirajući na svaku provokaciju koja ti se nađe na putu. I zaslužuješ koristiti svoju emocionalnu energiju da izgradiš nešto lijepo i smisleno, a ne da uništiš vlastiti mir u igrama koje nikada nisu bile namijenjene da te pobjede. Ako ste stigli do ovdje, ostavite to u komentarima. Moja šutnja sada ima težinu. Ostavite like i pretplatite se.